Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Petu godinu za redom uspješno je organizirana Ramska noć. Ramska noć je zabava humanitarnog karaktera od koje sav prihod ide najpotrebitijim osobama u Rami. Pa kad vidite ovaj narod, ovo veselje, mislim da slika kazuje više od 1000 riječi. Doista je veselo i to je pokazatelj da vaš trud ni ove godine nije bio uzaludan. Pa kad se radi nešto sa srcem i kad se radi humanitarno za pomoć ljudima kojima je pomoć potrebna, onda nema toga posla koji ne možemo odraditi. Već petu godinu za redom, znači u prošle 4 godine, organizatori Ramske noći, naravno sa ovim svima ljudima koji su ovdje došli, koji su platili ulaznicu, mi smo prikupili i donirali 53.000 eura. Znači, novci su išli najviše u Ramu, Tomislavgrad, Posavinu i za liječenje jednog dječaka iz Varaždina, Mateja Mavrića. Kad prođe ova fešta, odnosno negdje oko 3 sata jutri, mi uvijek kažemo što je nama ovo trebalo. Ali kad prispavamo noć, kad vidimo zadovoljstvo ljudi, kad se vrate kući zajedno, kad se vrate kući veseli, kad nam sutra zovu, zahvaljuju se, onda truda to kao da ga nema. Nama već za tjedan dana počinje sastanak za sljedeću. Sljedeći termin Ramske noći je 21. listopada, dakle kao i današnji za dan prije. Zvijezda večeri bit će legenda, kralj dijaspore Mate Bulić. Ramska noć je prešla granice lokalne. Mi smo već, širimo se na cijelu Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu i dijasporu. Kao što vidite, imamo ljude iz Stuttgarta, imamo iz Rame, iz Tomislavgrada, imamo iz Švicarske, Beča, svih krajeva. Ljudi su prepoznali brend Ramske noći i svrhu Ramske noći. Tako da ljudi dolaze i vjerujte mi da ćemo stvarno morati potražiti veću dvoranu. A u Salzburgu je to teško naći. Tombola je klasična, no međutim ovaj put moram se zahvaliti igraču nogometnog kluba Bayern iz Minhena, gospodinu Fabijanu Benku, koji je donirao svoj dres i kopačke za aukciju da i on pomogne, i tako se uključio u ovu akciju humanitarnu. Zatim imamo tu i našega sugrađanina Stipu Vučura, igrača fudbalskog kluba FC Kaiserslautern, koji je također donirao svoj dres što ide u humanitarne svrhe. Sve u smislu da što više prikupimo sredstava za one kojima je pomoć potrebna. O stanju sigurnosti na području distrikta Brčko u proteklom tjednu govori glasnogovornik policije Brčko distrikta Bosne i Hercegovine. Pa dakle, uzimajući u obzir broj i strukturu krivičnih djela koja su u policiji Brčkog distrikta prijavljena, mi stanje bezbjednosti na području Brčkog distrikta cijenimo zadovoljavajući. S aspekta kriminaliteta, policija distrikta zaprimila je ukupno 8 prijava o počinjenju krivičnih djela. U 7 slučajeva radilo se o nepoznatom počiniocu, dok se u jednom slučaju radilo o poznatom počiniocu. Kada je u pitanju javni red i mir, u 3 slučaja policijski službenici su zabilježili narušavanje javnog reda i mira i protiv počinilaca će biti podneseni zahtjevi za pokretanje prekršajnog postupka Osnovnom sudu Brčkog distrikta. Kada je u pitanju stanje u saobraćaju, u proteklih 7 dana na području Brčkog distrikta zabilježeno je 6 saobraćajnih nezgoda. U 5 saobraćajnih nezgoda su se desilo to da su lica zadobila povrede. U jednom slučaju jedno lice je smrtno stradalo, dok je u 4 slučaja su 4 lica zadobila lake tjelesne povrede. Ono što karakteriše proaktivan rad policijskih službenika na području distrikta su bile aktivnosti koje se odnosile na suzbijanje rasturanja narkotičkih sredstava, te su u jednom slučaju pripadnici policije pronašli narkotička sredstva, te će protiv lica kod koga je pronađeno biti preduzete zakonom predviđene mjere. Ono što je bilo zacrtano našim programskim aktivnostima, odnosno planovima postupanja, pripadnici policije su u kontinuitetu vršili, odnosno izvršavali one poslove i zadatke koje su i predviđene s obzirom na njihovu nadležnost, tako da su sve aktivnosti provedene na visokom nivou. U Brčkom je otvorena 15. po redu smotra amaterskog stvaralaštva. Smotra će trajati do 4. studenog, a planiran je nastup 21. kulturno-umjetničkog društva. Što se tiče mene, samog mene, ja se pojavljujem 2003. godine, sam od 2003. znači 13 godina sam na smotri amaterskog stvaralaštva. Prije smotra amaterskog stvaralaštva bila je daleko veća i punija, gdje su kulturno-umjetnička društva morala sve da prikažu ono što su radili u toku godinu dana, zašto su dobili novčana sredstva da bi to pokazali na pozornici.
U sklopu smotre dolazili su i stručnjaci koji su bili zaduženi iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine i posmatrali su, ocjenjivali su naš rad, gdje je u to vrijeme kulture u Brčkoj Distri po pitanju baš kulturničkih društava dobili smo jednu veliku ocjenu, napredak jedan veliki smo napravili, po pitanju tih stručnjaka smo dobijali dobre savjete. I danas smo ponovo, to jest večera, smo ponovo na 15. smotri amater stvaralaštva Brčkoj Distri, gdje nam je izuzetno drago i veliko nam je učešće da tu učestvujemo. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Skakava 06 iz Gornje Skakave, kao i svake godine, evo već 15 godina za redom, učestvuje na smotri folklora izvornog stvaralaštva ovdje u Brčkom. Rado se odazivamo, rado smo prisutni, ne osjećamo se samo gosti, mi smo ovdje domaćini. Mi često putujemo, tijekom godine imamo jako puno nastupa, možemo se pohvaliti nastupima u Turskoj, u Njemačkoj, Mađarskoj, Hrvatskoj, Austriji i širom Bosne i Hercegovine. Probe se održavaju redovno, dolaze redovno, ima 15 tamburaša, 15 ima ukupno. To je djeca od negde prvog razda do devetog. Naravno, sad su već i drugi srednji. Redovno se probe održavaju, redovno dolaze. Inače, tamburaški orkestar ima negde u bivšoj Jugoslaviji u dva mjesta, ne znam trenutno u kom, ali nema ovakvih orkestara nigde. Obavezno, bez podmatka nema orkestra. Ovi će završiti srednje škole, došli na fakultete, ostali smo gdje, nigde. Zato je neophodno početi sa isto tako od prvog do devetog razreda, sa podmatka, ima instrumenata, probe će se održavati drugim danima, ne ove ustaljene probe imaju, znači moramo imati podmatak. Osim što rade na očuvanju kulture i tradicije, Hrvati u Salzburgu rade i na očuvanju hrvatskog jezika. Naime, u ovom gradu već 19 godina uspješno postoji škola hrvatskog jezika. Škola djeluje od 1997. godine. Znači, škola je oformljena za djecu čiji su roditelji pod rijekom Hrvati iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine. I u početku je bio manji broj učenika, 20 do 30 učenika. Međutim, s godinama je taj broj učenika rastao, tako da smo došli do 100-tinjak učenika. Mi radimo u grupama, imamo 3 grupe. Podijeljeni su, znači, po razredima, ovisno o broju učenika. I u školi rade 3 nastavnika, tako da tijekom školske godine sve 3 nastavnika dođu u svaku grupu da bi na kraju imali uvid o djeci, da bi mogli da im zaključimo ocjene. Koliko su djeca zainteresirana za učenje hrvatskog jezika? Pa mogu vam reći da su sve manje zainteresirana, zato što nam sad već dolaze generacije učenika čiji su i roditelji rođeni i odrasli u Austriji i koji i doma govori njemački jezik, tako da nam je sve manji broj učenika. Potrebno nam je puno truda, ali mi organiziramo i vanškolske aktivnosti, znači imamo razne programe, imamo posjete domovini Hrvatskoj, svake godine organiziramo ekskurziju, tako da učenici mogu da vide ono što su ovdje naučili. Nastavu izvodimo po potrebi. Ne možemo generalizirati ni po knjigama iz domovine iz prvog razreda, jer naša djeca ne mogu pratiti, koja su u prvom razredu, ne mogu pratiti program učenika dolje u Hrvatskoj, jer 5 dana u tjednu oni imaju hrvatski jezik, a mi ovdje imamo tijekom tjedna 2 školska sata. Nastavu izvodimo subotom od 10 do 12, s tim da ja i kolegica više baziramo se na književnosti i gramatici, a kolega učitelj, on malo povijest, malo zemljopis, položaj hrvatske znamenitosti, o novijoj povijesti baziramo, da djeca mlađe generacije budu upućene koliko je moguće u okviru ta 2 sata da nešto nauče o domovini iz koje ne potječu oni, potječu njihovi roditelji, djedovi, bake i tako. Ima li u ovoj školi kao i ostalima testova i ispitivanja? To ima svakako i mi dijelimo djece ocjene da bi ih i priznali ono njihovo znanje, pravimo testove i svake subote dobivaju djeca ocjene ono što su radili tu ili što su donijeli od doma. A na kraju školske godine dobili smo knjižice, već imamo 10 godina knjižice priznate od veleposlanstva i konzulata iz Republike Hrvatske u Austriji, tako da na kraju školske godine svako dijete dobije školsku knjižicu
u kojoj je upisana ocjena, ali jedna opća ocjena, opisna, da li je ono izvrsno, uspješno, neuspješni, odnosno nezadovoljavajući nema, jer samim tim što izdvajaju svoje slobodno vrijeme, zavrijedili su da uspješno prođe ovu školsku godinu. Bilo bi to sve u današnjim vijestima. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri uz program Posavske televizije.